Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Zemlja je okružena bazama svemirskih letjelica koje prenose energiju drevnih zvjezdanih sustava. Na Zemlji i oko Zemlje u ovom trenutku postoje mnogi predstavnici izvanzemaljskih civilizacija. Takav interes za naš planet povezan je sa nadolazećom kvantnom tranzicijom, jedinstvenim događajem, čak i univerzumskim standardima. Kao jedan od dokaza ove vrste, nazovimo poruke tima izvanzemaljskih bića i sustava sazvijeđa Plejade, koja je prenijela spisateljica Barbara Marsinijak. Citiram. Došli ste na Zemlju u kritičnom razdoblju evolucije. U njemu će se dogoditi značajan skok u kojem morate sudjelovati, a niste sami, jer mnogo energije sada dolazi na Zemlju kako bi sudjelovalo u ovom grandioznom projektu. Vaš planet je okružen bazama svemirskih letjelica koje prenose energiju. To su zraci svjetlosti i informacije drevnih zvjezdanih sustava koje su radili s vama. Vremenske zone dolaze na Zemlju. Vaša tijela moraju naučiti prihvaćati ove informacije, transformirati ih, spremati i prenositi drugim ljudima. Mnogi od vas imat će telepatsku vezu sa baznim brodovima. Imat ćete svojevrsnu, pod navodnicima, radio stanicu, zahvaljujući kojoj ćete se moći slobodno uključiti u tokove informacija po vlastitoj volji. Ovo je evolucija nadsvijesti, evolucija prema višem aspektu vašega postojanja. Ne trebate se brinuti kako postati bića sa razvijenom sviješću, to ste već vi. Samo se toga morate sjetiti. Otkako je energetsko-informativna zavjesa uklonjena sa Zemlje tokom harmonske konvergencije, neprestano ste zračene energijom svjetlosti koja dolazi iz srca kosmosa, a doza izlaganja informacija raste kako se vaš živčani sustav uči nositi sa sve većom količinom informacija. Sada se razvijate vrlo velikom brzinom, a svaka vam je godina evolucije sada jednaka cijelom desetljeću u prošlom vijeku. Poplavit će vas tok uspomena i ne samo. Mnogi od vas posjetit će razne dijelove sunčevog sistema na našim brodovima. Čim uđete u doba svjetla, za vas će se otvoriti svjetovi za čije postojanje niste ni znali. Već ste doživjeli mnoga druga doba, bronzano, željezno, industrijsko i informacijsko. Sve su ove epohe povezane sa sjetvom, ukorjenjenjem, uzgojem i unošenjem različitih potencijalnih životnih mogućnosti u trodimenzionalni svijet. Uskoro bi se trebao dogoditi pomak u dimenzijama i ući ćete u veće dimenzije u kojima tijelo nije tako gusto. Drugim riječima, funkcionirat ćete u mnogim stvarnostima. Odgovori na sva pitanja skrivaju se u dubini vas samih. Pitanja vam dolaze u prvi plan, tako da odgovori dolaze iz dubine vašega bića. Da biste dobili odgovore na sva vaša pitanja, prije svega morate vjerovati da su podaci doista pohranjeni u vama. Govoreći s vama, želimo da proširite svoju definiciju stvarnosti, međutim nikad ništa nemojte shvatiti doslovno.
Uvijek se krećete po spirali koja se razvija, koju pokušavamo stvoriti, što će vam omogućiti da vidite sve širu sliku. Nikada se nemojte zaustavljati na način na koji definiramo neku ideju, jer smo tu samo da otvorimo vaše paradigme i pokucajte na svoje stanice u nadi da ćete moći početi aktivirati pravo, stvarno znanje pohranjeno u vama. To su svi podaci, došli smo da ih ponudimo vama, rekli su Plejađani. Zaista dobro izrečeno, da li su to oni rekli ili ne, ali ja se lično slažem sa ovom iznesenom tezom. Puno vam hvala na gledanju i ako se već niste subscribe-ovali na ovaj kanal, zamolio bi vas to odmah da uradite i da lajkujete video. Puno hvala i do idućeg videa. Pozdrav!